10 godina, od 6300 te do danas. Sve je prepunjeno. Međutim, u tim elementima o kojima govorimo, naći ćemo puno toga što je svjetski primjer kako neke stvari rekonstruirati i pokazati. Od najstarijih tih vremena, te prve kulture, zemljoradničke kulture u Europi, starčačke koja je počela od Buda, imamo, dakle, eto, odmah hotela Slavonija, to je 50 metara dalje. Eto, da smo kod toga, samo da vam spomenem, morao sam smjestiti po mjesec dana po 20 studenata u sljedećih 5 mjeseci, dakle 1977. Nijednog hotela nije bilo, ničega. Samo na ovom mjestu ovdje je bilo nešto kao neki smještaj. Bilo su me odveli tamo, bio sam sretan da ću moći smjestiti tu tih 20 svojih studenata, ali to je pola studentica, pola studenata, dakle morali smo ipak nekako odvojiti. I onda sam došao tu na prvi kat ovog prostora i vodi me tamo vodič da mi pokaže što je. Vrata su jedna bila, ali čavao je s jedne strane zabijen u vrata i s druge strane je čavao. I uzica je vezana, onda je on odmotao to, otvorio unutra, jedno 20 kreveta s jedne strane, 20 kreveta s druge, neki su već bili popunjeni jer su neki tu spavali okolo i rekao sad tu izaberite gdje će studentice spavati gdje ovo. Kad sam vidio to, bio sam u panici i onda smo ipak našli po privatnim smještajima sve i uredno je funkcioniralo. Ali uvijek se sjedim ovoga mjesta i te uzice i tih vrata, kako to izgleda. Koja je danas lokacija na redu? Danas imamo pune ruke posla. Gdje god neko zabode lopatu Vinkovcima nešto pronađe. Tako je nedavno pronađeno staro, srebrno posuđe iz 4. stoljeća prije Krista. A čuo sam i za još jedan vrijedni pronalazak stare bazilike. A da ne govorimo o ljudskim ostacima iz rimskoga doba. Čekaj. Hoćeš reći da danas čistimo lubanje? Ma ne, Karlo. Opet nisi bio na povjesničarima. Učiteljica nam je dala da istražimo... Čekaj malo, reći ti poslije. Gdje je naš gost? Koliko ja vidim, tu smo samo ti i ja u praščini do koljena. Vi ćete me, gospodo, naći svagda na stazi zakona. Iako vam nije neugodno, kazao bih još nešto. I to što se tiče moje narave. Ja ne poznam nikakve mržnje. Na svijetu nećete naći čovjeka koji bi mi kazati mogao: ovaj je moj neprijatelj, ovaj me mrzi. Nije to zasluga moja. Kako vam je narav? Budući ne poznam privatne, još manje poznam političku mržnju. Ja štujem svako mijenje koje se vrti na temelju danas postojećeg zakona. I ono koje zaslužuje katkada da se uvaži, ukoliko ide za reformu zakona. Gospod, kada bi mi netko rekao, kaži svoj simbol političke vjere, koji je? Ja bih mu kazao, suvišno baš pitati, ali kad me ne poznaš, reći ću. I ja bih rekao, ja sam Hrvat. Ja bih rekao, ja vjerujem u kraljevinu Hrvatsku, u njezinu prošlost, u njezinu sadašnjost i ako Bog da, u njezinu budućnost. Ljubav moja spada mom narodu. Štovanje moje svim narodom, ne samo jednom, nego svim koji su s nama u jednom gnijezdu, u ovoj monarhiji. Jeste li vi dogovorili sastanak s nama? Mi smo arheolozi, Karla i Filip. Da, ja dogovorih sastanak s pronalazačima stvari. Kako ono biješe? Arheolozi? Arheolozi. Da, mi tražimo stvari. Dobili smo zadatak da istražimo koje su to velike osobe obilježile povijest našeg grada. Prvo ćemo tragati za predmetima koji upućuju na njihov rad. Vrlo zanimljivo. Stojim vam na usluzi i siguran sam da će nas ovo putovanje kroz prošlost obogatiti. A što vama treba pronaći? Zapravo, malo mi je neugodno što vas prekidam u poslu, no mene zanimaju koje su to najslavnije osobe Vinkovaca 21. stoljeća. Oprostite, možda niste razumjeli. Arheolozi pronalaze stvari i ostatke. Tko nađe jedno, naći će i drugo. A ja vjerujem u vas. Baš kao što vjerujem u svu djecu moje i vaše škole. A vi ste? Prostite, molim vas, Ivan Mažuranić. Ban! Pučani! I književnik, i ban, i političar. No ne bih vas zamarao svojim poslovima. Krenite vi raditi svoj. Kopajte, tražite. Posao se neće izvršiti sam. Čula si, kopaj.
Lako tebi reći kopaj kad ja imam alat u ruci, svašta. Nešto, ovo je sigurno nešto. Nešto? To je Orion, najstariji indoeuropski kalendar. Dokaz da su Vinkovci najstariji europski grad. Odlično, Karla, kopaj dalje. Baš sam žedna. Možeš li mi, Filipe, natočiti malo vode u ovo? Gospodine Mažuraniću, čujete li vi ovo? Da je natočim vode u čup s likovima Valica i Valentinijana. To bi bio smak svijeta. Uistinu svašta. A zašto ja ne bi smjela piti iz njihova čupa? Nitko ne pije iz onoga što je pripadalo rimskim carevima. A njih su dvojica rođena baš ovdje, u Vinkovcima. U Cibalama, ako ćemo biti povijesno točni. Da, u Cibalama, rimskom gradu na tlu današnjih Vinkovaca. Kopaj, Karla moja, ko zna što nas još čeka dolje? Križ, kakav krasan privjesak za moj novi lančić. Danas svatko može biti arheolog, pa za ne vidi da ovom križu nije mjesto na kome vratu, nego muzeju. A što će križić u muzeju? Kako što će? Muzej se nalazi u blizini crkve Euzebija i Poliona. Meni se čini da je ovo baš Polionov križić, pa kad završi s kopanjem, ravno s tim vrijednim predmetima u muzej. Nisu dvojica bili, nisam baš točno siguran. Vi, gospodine Mažuraniću, znate ko su oni bili? Naravno, mladi gospodine. Biskup Euzebije i lektor Polion. Crkva u središtu Vinkovaca nazvana je po njima, ako se ne varam. Ne varate se. To su oni, Vinkovčani sveci. Kao što ti radiš? Nikada nećemo završiti posao ovim tempom. Samo naprijed, čerce. Gospa iz povijesti, pardon, učiteljica bit će ponosna na tebe. Knjiga. Čudan neki rukopis. Matija Antun Rejković. Slavonijo, zemljo plemenita, vele ti si lipo uzorita, nagičena zelenim gorama, obaljana 4 vodama. Na prilivu zemaljskog raja, rike teku sa 4 kraja. Odlično, Karla. Njegovi su tekstovi kao stvoreni za nas. Oprosti, ali ništa te ne razumijem. Kakve veze ja imam s Rejkovićem? Matija Antun Rejković je bio poznati prosvjetitelj i zaslužan za poticanje na školovanje, a to je upravo ono što nama treba. Filipe, ali... Dobro, kopam i dalje. Slavnih li Vinkovčana na svakom koraku. Što li je sad ovo? Pogledajte. Josip Brunjanin. Ko zna bili onako lijepa, dostojanstvena i svečana bila naša himna, da ju nije baš ovaj Vinkovčanin glazbio. Žanju srpi, mašu posjed, djece žuri, snope broji, škriplju vozi, brašno nose, snaša preduć malo boji, pa se marha, rog se čuje, oj, zvenči, oj, putmine, kognju stari mlad šetuje, evo naške domove. Kako da ove lijepe stihove dostojno ulaziti? Kako? Svaka čast umjetniku, no bez ljudi poput Bana Šokčevića ne bismo mi imali državu koju danas himnu pjevamo. Da, sjajna je njegova borba za gospodarski razvoj Hrvatske. Kakav je to vojnik bio? Ako sam ja dobro upamtila...
Ako ne prikupimo sve stvari na vrijeme, bolje da se ne pojavljamo učiteljici pred očima. Istražuj! Istražila? Ma je li moguće? Josipovo ili Ivanovo? Kozarci, ponos Vinkovaca. Ljubi tu svoju Hrvatsku, hrastovu šumu nadasve. Budi u njoj kao u svojoj kući. Upoznaj svako drvo, svaku pticu, svaki glas. Razgovaraj s tom šumom kao sa svojom materom. Do dva konja, a oba vrana. Eno stoje, čvrsto zauzdano, a okoli sve miriši sjeno. Ajdmo, želio da se povezemo. Kad god prođem tom šumom i na moju dušu pada onaj čarobni tajni mir, koji ipak govori 100 jezika i priča mi 1000 strahota i ljepota, da srce u meni prestaje kucati. Za svijet, ljude, ni briga nas nije. A kom je volja, nek nam se i smije. Sreća naša, to su konji brani. Ajdmo, željo dok su razvidani. Filipe, tko li ovaj mladić? I kakva li je ovo čudnovata sprava u njegovim rukama? Sad ćeš vidjeti kako pravi Slavonac svira. Dragi mladiću, odlično svirate, ali mi imamo pune ruke posla. Što mogu kad sam nostalgičati? Poslije Kozaraca ništa nije bilo isto. Pisalo se, slikalo i stvaralo više no ikada. Baš sam sretan što sam danas ovdje s vama, što uživam svu ljepotu riječi. A ja sam puno toga naučila. Vidite li vi ovo? Mi se ubismo od posla, a ona se odmara. Mladost moj gospodine, to je... Ne znaju oni što je ozbiljan rad. Filipe, pogledaj, ovdje ima svašta. Odlično, Karo. Otkrili smo još slavnih Vinkovčana. Da, Karo, naši su povijest pisali oni. Oton Kučera, poznati fizičar. Pa Josip Brušvin, utemeljitelj katedre za arheologiju, moj i tvoj kolega. Čekaj, tu su još i Ferdo Šišić, poznati povjesničar. Alojzija Uman, vinkovačka kiparica koja se proslavila u cijelome svijetu. Filipe, zaboravio si Miroslava Slavka Mađera, najvinkovačkijeg pjesnika. Ti si bio kolonija Aurelija Civale, sura imovina, općina i Relkovića cuj žica. Danas silos kukuruznika i raskrsnica. Čudan si ti grade, nisi ni pjesma ni propalica. I u meni ima nešto od tvog starog poprsja i slavonska lica. Koliko pisaca, koliko riječi. Ah, švagelj, veliki zaljubljenik u Vinkovce. Tu je negdje među nama i njegov dom. Sve riječi mirišu na voćeru kojem zriju samoću. I ljubav tiha u mraku, i zvuci se roje u zraku. Igra je sunca i žena, stabala i sjena. Tu negdje je srce hljeba, himna ravnice i neba. Gospodine Mažuraniću, a vaše slavne osobe 21. stoljeća? Djeco draga, sjetili ste se slavnih Vinkovčana. Budete i vi na ponos svojem gradu, narodu i školi, baš kao što sam i ja ponosan na vas. Pa vi ste za mene slavne osobe. Zapamtite, svatko od vas može pisati povijest.
Možda ju upravo sada piše. Ramicu su opjevali brojni književnici i tamburaši, ali veliko srce mladog čovjeka najbolje će opjevati ljubav prema Slavoniji. Uz zvuke tradicionalnog slavonskog instrumenta plime, pjesmu Ne dirajte mi Ramicu otpjevat će Stjepan Mišan.